Niko ti treba ti novca da se zaštitimo od pedofila. Ko je vaš stav oko toga? A možemo i mi raditi malo, možemo. A radite slobodno. Pa ti zaustavljaj sam. Gdje se poslije, brate, mi u sučnoj gledanju. Čisto o tome, što ti će plaća Diokija, sve će i zimovine Diokija, i samog Diokija, iz rezultata njihovog rada. Ono što je bitno da vlasti su novi priču, odgovornosti koje su su na tome, ja bih rekao, radimo Diokija, to je plaća sami za razili, koje se stvaraju svoju imovinu. I to će vjerojatno novi vlasnik među kojima se banke znat riješiti. Ja sam vjerujem da ovo će u tom dijelu biti. Da li ovo ili ono početno? Mislite li da se kao kako Dalmacija vina treba odriješiti već puno, puno prije? Da je Dalmacija vino puno vjerovalo? Da su mogli sebe osobno okriviti, da se to mogu da vas bio podređeno vlasnik. No, ne, to davno ranije trebalo. To očito godina koja se nije uspjela ni dokazati, koja je živjela na račun toga da ne plaća niti trošarine, niti doprinose poreze i očito je to znam. Jedno njihovo kako nije dobro. Ministre, kako se treba za crkvu? Znači mi recite, molim vas, koji je vaš stav oko ovoga zadnjega slučaja sa crkvom? Zašto postoje građani prvog i drugog reda? To stavimo samom upravi i ljudima koji su u kraljevici. Ja smatram da kad bi bila ignorancija da ne daje Bože se radi slučajno o vašoj djeci. Tako da ja vjerujem da to nešto što smo za problem. Imate li vjeru da će se nešto i po ovom pitanju napraviti? Rješavanje kompletno brodogradnje koje je kompletno osmišljeno i da uđe hvala na odgovoru. A mi tamo. Ne, moramo. Kako može biti tako?